schöne Ferien und stark sein. Radi se o 13. međunarodnom turniru Zadar Open, natjecanje u hrvanju grčko-rimskim, slobodnim načinom i hrvanju za žene, olimpijske discipline hrvanja. Na ovom natjecanju je 235 natjecatelja, od toga 50 djevojčica, što je do sad, čini mi se, najveći broj djevojčica na našem turniru. Turnir je tradicionalni, 13. po redu. Na natjecanje se odazvalo 6 zemalja, Poljska, Njemačka, Austrija, Mađarska, Bosna i Hercegovina i jedan veliki broj klubova iz Hrvatske. Ovakva natjecanja su uvijek važna iz više razloga. Prvo, tu se promiče jedan kvalitetan način života, odrastanja i fair playa. A druga stvar je naravno promocija samoga Zadra kao određenoga, ja bih rekla, i centra sporta. Bitno i za grad i za županiju. Prvi put sam bio još 2019. godine kada je bilo na forumu. Drago mi da tradicija ide dalje i grad i županija će čvrsto stajati za ovog turnira i iznad svojih mogućnosti. Stvarno dobra konkurencija, ima i početnika, ima i tamo sredina i ima i baš dobrih Hrvača i tako da stvarno lijepo. Ima Hrvača koji su nastupili na europskim i svjetskim natjecanjima, koji su baš elitni, lipo hrvaju i drago mi je što sam nastupio ovdje i top je. Naš klub je osvojio ekipno drugo mjesto, samim time smo bili najbolja domaća ekipa, s čim smo osvojili 300 eura. Mnogo medalja je bilo, sad na pamet ne znam, bilo je 30 naše djece, tako da je bilo dosta medalja. 16 dečki, 8 cure i 8 dečki. U Zadru je dobro, lijepo, konkurencija je dobra. Uvijek svake godine dolazimo vamo u Zadar. Nama je to jako dobro natjecanje zato što stvarno već ovako nema već puno natjecanja krajem sezona i to. Super grad, najljepši grad. Mi sad još 7 dan, samo izlet. Mislim da se sve provelo po planu, da je bilo odlično, borbe su bile zanimljive i dobre. Naši Hrvači su odradili sve kako treba, sve je završilo odlično, tako da sve je bilo dobro.